Doista, pitanje udžbenika i općenito pitanje škole danas je postalo pitanje materijalnih interesa na kojemu se može lijepo zaraditi ako ste u tome kolu. Možete, na primjer, financirati predsjedničku kampanju, možete, na primjer, otvoriti račun u Londonu gdje će vam biti prebačeno nekoliko desetina milijuna kuna pa ste osigurani do kraja života. A možete, na primjer, u godini izbora udžbenika dobiti lijepo laptop, fotoaparat, tablet, pametnu ploču, različita pomagala, možda neka putovanja, jer onda uslijedi navala tih takozvanih akvizitera po školama, nuđenje različitih promo materijala, sitnih poklonića, ali također recimo i po trgovačkim centrima, po kafićima, po gradu, učitelje se vuče za rukav, ravnatelje, ovisno o tome koliko se čega uzme, tolike su nagrade i to je dakle javna tajna u Republici Hrvatskoj. Uvijek naravno najviše dobije upravo onaj koji je na vrhu. Legenda kaže da je jedna provizija u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i prosvjete iznosila okruglih 20 milijuna kuna. A problem je ustvari u tome što bi školstvo trebalo biti, idemo reći tako, potpuno neovisno od takvih utjecaja i u biti bi trebalo biti besplatno prema svim međunarodnim konvencijama uključujući Povelju Ujedinjenih naroda. Pa bi onda u te besplatno obrazovanje naravno trebali spadati i udžbenici, a vidimo da tome nije tako, da se na udžbenicima dakle zarađuje ogromni novac. I pogledajte što još moraju djeca sve plaćati u školama, osim udžbenika, osim radnih bilježnika i drugih nastavnih sredstava. U našim školama djeca moraju dati novac za školske knjižnice, moraju dati novac za športske klubove, moraju dati novac za osiguranje, za kuhinju, za izlete, za maturalce, za kazališne i kino predstave, posjete muzejima, mađioničare, gostovanja na školama, za školske časopise, recimo za Smib, Radost, za Modru lastu, časopise iz zemljopisa, moraju sudjelovati u školskim predstavama sa određenim materijalnim dobrima, moraju sudjelovati u humanitarnim akcijama, recimo mora se davati novac za Crveni križ i tako dalje, sve to skupa i nije možda toliko loše, a onda na kraju moraju plaćati udžbenike koji su zvjerski skupi. Zvjerski. Znači to kakve mi imamo cijene udžbenika, pa to je da čovjek padne u nesvijest. Ko to dopušta? Ta vaša tajna povjerenstva i ne znam, vaši pokrovitelji iz HNS-a ili HDZ-a. Pazite, jedna slovarica za prvi razred osnovne škole je 220 kuna. Slovarica. Atlas za geografiju je 300 kuna. To je nešto nevjerojatno. Znači, ako imate jedno dijete i upisujete ga u školu, recimo u 3. ili 4. razred, dolazite na rub bankrota u 9. mjesecu, ali ako imate 2, 3 ili ne daj Bože više djece, vi ste apsolutno bankrotirali. Znači, to ne može izdržati niti čovjek sa vrlo visokom plaćom, a najmanje čovjek koji ima plaću, ne znam, od 2700 kuna do 4000, kakva je jedna velika grupacija u hrvatskom društvu. Pa onda šta se još reći? Kupi torbu, najjeftinija torba koja na nešto liči je 300 kuna. Pa kupi tenisice za školu, pa kupi papuče za školu, pa kupi dres za školu crvene boje, pa kupi majicu bijele boje, pa kupi pernicu sa ne znam ovakvim priborom, pa kupi za likovni odgoj kolaže, glinamol, plastelin, vodene, tempere, tuš, ugljen, ne znam šta sve ne, geometrijski pribor, pa za matematiku, pa posebni ispiti. Mora se kupiti, ministrice, mora se, nema izbora. I testove za matematiku, i testove za hrvatski, i testove za prirodu i društvo. Nema tu hoću, neću, mora se kupiti. I ne samo to, nego su toliko bahati ravnatelji pod vašim nadzorom da traže od djece da plaćaju fotokopiranje u školi.
da plaćaju fotokopiju. I to je masovna pojava. Ako učitelj nešto ide fotokopirati, to ne može dobiti papir, nego mora od djece pokupiti po 2-3 kune, ne znam koliko, da bi nešto fotokopirao. A neko onda opet, kažem, uzima desetine milijuna na cijeloj toj muci. To je doista jedna katastrofalna i porazna slika našega obrazovnog sustava u kojem se ne samo ne provode nikakve reforme, nego se sustavno radi na uništenju hrvatskog obrazovnog sustava, koje uništenje je dobilo ubrzanje upravo s vašim postavljanjem na mjesto ministrice, odnosno prepuštanjem tog tako važnog resora stranci HNS, u kojoj je glavna reforma ta da ste iz svjedodžbe maknuli ime i prezime roditelja, što je apsolutno anticivilizacijski i glupo i nepotrebno, a s druge strane gdje šef vaše stranke poručuje stručnjacima, znači koji su se školovali cijeli život poput, ne znam, biologa, povjesničara i geografa, da se moraju prekvalificirati u informatičare, a slučajno je baš ministrica informatičara. Pa prekvalificirajte se vi u, ne znam, evo, u neko takvo zanimanje. Znači čovjek koji nema apsolutno blage veze o obrazovanju, koji nikad u životu nije ušao u razred, dijeli lekcije intelektualcima o tome da se oni prekvalificiraju. Pa šta je to? Pa nije to prekvalifikacija iz, ne znam, bravara u vodoinstalatera ili ne znam neko drugo zanimanje pa da se može to fizički manualno savladati za 6 mjeseci. Pa ljudi se obrazuju na fakultetu samo po 5-6 godina. Pa gdje su onda specijalizacije? Pa gdje su napredovanja u zvanja? Da ne spominjem magisterije, doktorate. Cijeli život se za to sprema. I onda odjednom, evo, prekvalificiraj se. To je obrazovanje po mjeri vas i vaše parlamentarne većine. Obrazovanje je da se završi 3 razreda strukovne škole bez ikakve opće kulture, da se stvori fah idiot i onda da radi od 18. godine po veličanstvenoj izjavi ministra rada i mirovinskog sustava gospodina Pavića. Evo, s 18 godina ljudi u Hrvatskoj počinju raditi. Evo, daj me, molim vas, upoznajte s jednim takvim čovjekom koji je počeo raditi s 18 godina. Evo, to je izjava, dakle, jednoga ministra, to je, znači, obrazovanje po mjeri Vlade Andreja Plenkovića. Da ne spominjem ostale stvari koje se rade o tom istom obrazovanju, koje je pod vašom ingerencijom u znanosti, koja ima prebijedna izdvajanja, gdje se te iste učenike maltretira još 3 puta više kad napuste srednju školu, kad dođu na fakultete, sa nekakvim školarinama za koje nitko ne zna kako se naplaćuju, za što se troše, sa nekakvim naknadama kao što su naknade za upise u semestre, a svugdje u normalnom svijetu ti isti fakulteti, ta sveučilišta trebaju 5% sredstava koje imaju ne izdvojiti za svoje studente, znači ne od njih uzimati, nego im davati. Stipendije, nagrade, koliko ima u Hrvatskoj studentskih nagrada? Koliko se stipendija daje? Svega toga nema. Ovdje se samo dolazi kada treba napisati zakon za neku interesnu skupinu, kada se o tome vidi neki stvarni, kako se zove, materijalni interes, a ono što je bitno, a to je stvarno reformirati obrazovanje, povisiti izdvajanja u postotku, probati dostići barem susjedne zemlje, ako već ne možemo dostići Latviju i Estoniju, koje duplo više BDP-a izdvajaju za obrazovanje nego Hrvatska. O čemu mi dalje imamo pričati? U Hrvatskoj se znanje ne cijeni, u Hrvatskoj se jedino cijene stranačke iskaznice, prodaja časti i dostojanstva za zapošljenje člana rodbine, za gradnju igrališta u svomu selu i za, dakle, najniže moguće materijalne koristi. Hvala lijepo.